3 do 6 mjeseci, ajmo. Tri psa biramo, tri psa, prvo, drugo, treće. Evo, Uroš kaže treće mjesto. Polako na tenane, da vidimo krug, krug, krug. Boston Terrier, Stafford, Pomeranac sa lepom gospođom, vidi kako se lepo vode. Labrador, debeljuca koji uvek i ovo drugo, ne znam, treće, ne znam šta je. Kolega, šta je ovo majke? Aha, Salize, naravno, nemački Terrier. Treće mjesto. Doberman, moja rasa, tekaj, živi, zdrav. Treće mjesto. Drugo mjesto. Terrier, evo, ono što nisam znao šta je, zbunila me boja i veličine. Prvo mjesto. Retriever, pa još zlatni. Evo, molim vas aplauz za sve ove pobednike. To je također budućnost naše kinologije.